Put oslobođenja, put povjerenja. U Banja Luci je održan radni sastanak na temu povratak, obnova obiteljskih kuća, infrastrukture i održivi povratak Hrvata u Republiku Srpsku. Do sada je zahtjev za povratak u Republiku Srpsku podnijelo oko 5000 Hrvata. Učesnici su naglasili da je neophodan angažman svih nadležnih institucija kako bi se i povratak i ostanak proveli. Zajedništvo je na prvom mjestu, poručeno je sa današnjeg sastanka. Potrebno je pronaći još više donatora za obnove kuća, jer je činjenica da je sve veći broj zahtjeva za povratak u Republiku Srpsku. Zaključak kompletnog ovog današnjeg sastanka je zasigurno bio i akcent stavljen na zajedništvo svih udruga i institucija, ustanova, legalno izabrani vlasti predstavnika Hrvata u Republici Srpskoj i moram reći da sam zadovoljan sa stavom svih 27 udruga da imaju isto mišljenje da zajedno na prostoru Republike Srpske možemo poboljšati bolje stanje i položaj Hrvata. Samo ravnopravan položaj tri naroda u svakom dijelu Bosne i Hercegovine omogućava prosperitetnu budućnost u Evropsku uniju, naglasio je Božo Ljubić. Da pripadnik svakog od tri konstitutivna naroda bude u stanju uživati svoju konstitutivnost, bez obzira da li će živjeti, dakle, u entitetu, kantonu i tako dalje, vlastite nacionalne većine ili heteroetničke većine. Dakle, to je jedini način kako ova država može ići naprijed. Pored Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica Vlade Republike Srpske, zasigurno jedan od najvećih donatora je Vlada Hrvatske, koja je u povratak Hrvata uložila preko 80 miliona konvertibilnih maraka. Do sada je Republika Hrvatska obnovila 2800 obiteljskih kuća na području cijele Bosne i Hercegovine, uključujući Republiku Srpsku, i ono što je izuzetno bitno, dakle, da osim obnove i obiteljskih kuća i povratka, financiramo sada i ostanak, odnosno financiramo obiteljska gospodarstva. Za Republiku Srpsku finansirano je 17 takvih projekata, čiju će provedbu i dalje podržavati. Preko Ureda Centralne državne kancelarije za obnovu i stambeno zbrinjavanje, od 2008. godine odvija se i program stipendiranja, oko 400 studenata na godišnjem nivou. Današnjem sastanku prisustvovalo je 27 udruga koje rade na obnovi kuća i povratku raseljenih lica.